Evo ga. Momci rade Snjegovića. I kako to ne staviti na YouTube? On se radi. Evo da snimamo drugog majstora. Evo treći majstor. Ide. Četvrti majstor. Baklja više ne radi. Evo je moja gospođa snima tamo s kamerom udaljeno. Iz daljine. Evo ga. Tamo gdje je zipač? Otišla je baklja. No dobro, super. Ne, samo sam ostavio krug tu špagu. Samo ovo tu potpali. Gdje je zipač? Jeste moći naftu? Gdje si mjesto? Gdje ti zipač? Imaš ti upaljač? Ne, dao sam njima. Opet ovaj.